Pa da, evo ja sam podrazno postavila to pitanje da raspravimo zapravo što se dogodilo. Naravno, iznosila su se različita stajališta, različita mišljenja. Dosta kolega je naravno reklo da bi u poziciji predsjedavajućeg tada nastavili zapravo kako je počelo davati stanke. Iznijeta su i neka druga naravno stajališta, međutim ono što je dobro po meni je da smo imali dobru raspravu oko toga kako uopće zapravo djeluje Sabor, koliko nas poslovnik ograničava ili onemogućuje u kvalitetnoj raspravi, i dobro je da smo se složili oko toga da ga treba mijenjati i da bi bilo dobro da ga mijenjamo sada za naredni saziv, kada se još ne zna zapravo ko će biti većina, a ko manjina. I da u tom slučaju ćemo zapravo biti objektivniji oko pravila uređenja rasprave i načina raspravljanja u Saboru, ali i uloge Sabora kao zakonodavca. Ja sam istakla da je jedan od problema zbog kojeg imamo na kraju i ovakve situacije jest taj da zapravo Sabor kao zakonodavna vlast je najmanje zakonodavac. Jer je čitav proces izrade zakona izmješten u izvršnu vlast. I zapravo se događa to da čak niti zastupnici većine nemaju utjecaj na zakonodavni proces. Jer dobiju gotov prijedlog koji dolazi od izvršne vlasti, od ministarstva, oni za njega moraju glasati jer je to njihova vlada. Na odborima se izrazito malo ili nekvalitetno raspravlja isto tako, jer su svi uvjetovani svojim političkim pozicijama, a ne tekstom na kojem se radi. I onda zapravo i sama rasprava izgleda tako kako izgleda, a to je da se najmanje bavi zakonodavnim dijelom teksta koji se usvaja, a puno više nekim dnevno-političkim pitanjima. Ali tome jest tako što zastupnici znaju da im amandmani neće biti usvojeni, da zapravo nema načina da se postigne konsenzus između većine i manjine oko čak i vrlo tehničkih, reći ću, amandmana koji bi poboljšali barem na tehničkoj razini tekst koji pred nas dođe. Evo, o tome smo razgovarali i ja se nadam da će se taj proces, kao što je danas dogovoreno, zaista upogoniti. I želim reći u ime kluba Možemo da ćemo mi u njemu sigurno sudjelovati, jer mi smo jedan od rijetkih klubova koji je prije 2 godine, kada je se započelo zapravo raditi na poslovniku, poslao svoje prijedloge, međutim većina klubova tada prijedloge nije poslala. Evo, ja mislim da je sad pravo vrijeme da se to napravi prije izbora.